A djeca su, kažu, naše najveće bogatstvo. Kako ih zaštititi i uputiti u taj svijet odraslih? Upravo u narednim minutama razgovaramo o dječjoj nedelji, o njihovim pravima. Sa nama danas je i gospođa Amela Daudbegović, ministrica za rad, socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglice kantona Sarajevo. Gospođa Daudbegović, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i gledaocima vaše televizije. Na samom početku da nam kažete zašto je važno obilježavanje ove dječje nedelje. Važnost obilježavanja dječje nedelje je utvrđena još davne 1954. godine od Skupštine Ujedinjenih naroda, koja je upravo u cilju promovisanja prijateljstva i jednakosti među djecom cijeloga svijeta, bez obzira na naciju, boju i rasu, uvela ovaj dan kako bismo obilježili ovu nedjelju i obilježavali ova prava djece i jednakost djece i njihovog prijateljstva i druženja. Naša federacija je 1999. godine ovu dječju nedjelju ugradila u zakon i od tada i kanton Sarajevo provodi dječju nedjelju. To je po zakonu prvi dan mjeseca oktobra. Ove godine je to 2. oktobar, ponedjeljak počinje i traje 7 dana do nedjelje 8. oktobra. Da, kakav je plan i program ove godine kada bude se obilježavala ta dječja nedjelja? Šta je to novo što imamo ove godine? Pa, moji saradnici sa vladinim i nevladinim sektorom su se potrudili i već je jedan duži period rade na programu ove dječje nedjelje koja će se odvijati 7 dana. Taj plan je objavljen na web stranici našeg ministarstva. Zatim je štampana brošura koja se dijeli širom kantona Sarajevo. Biće preko 200 aktivnosti u ovih 7 dana u kantonu Sarajevo, kojim će biti razne radionice, sportske, kulturne, crteži, takmičenja. Biće olimpijada. A ono na što ovo ministarstvo stavlja akcenat, a to je bilo i u prošloj dječjoj nedelji, je inkluzija djece sa poteškoćama u razvoju i oni su nam uvijek u centru pažnje i trudimo se da i ova dječja nedelja bude posvećena njima. Ono što je novo i što smo se potrudili zajedno sa saradnicima i učesnicima ove dječje nedelje je da od ove godine imamo logo trajni, imamo himnu dječje nedelje koja, nadam se, će zavoljeti sva djeca. I imat ćemo film koji će biti snimljen o svim aktivnostima i ostati trajno u toku ovih 7 dana. Da, veoma i dosta zanimljivog sadržaja očekuje one najmlađe. Naravno, ja ću iskoristiti ovu priliku da ih pozovem, roditelje i sve mališane, da dođu u ponedjeljak u 11 sati u centar Skenderija gdje će biti otvaranje i upriličen jedan sigurno lijepi program za njih. Biće upriličeni neki pokloni, mali dječji kokteli, druženja, tako da ih mi očekujemo, ulaz je otvoren za sve. I stvarno ih pozivam i garantujem lijepo druženje i bit će i gosti iznenađenja. Da, koliko je upravo važna ta promocija prava djeteta, ali i podrška koju im dajemo? Pa djeca su nam najvažnija, jel? To je naša budućnost i vrlo je važno promovisati njihova prava. I ovo ministarstvo resorno, jel, ima svoje porodično savjetovalište, javnu ustanovu i mi se tokom cijele godine to radimo. Djeca su nam jako važna, moramo im pružati ljubav i pažnju i voditi računa o svim njihovim zahtjevima i malo ih više slušati. Ove godine će biti u toku, jel, svih manifestacija koje se održavaju i prva dječja skupština gdje ćemo se potruditi da čujemo njihove zahtjeve i ono što bi oni željeli. Mislim da mi, stariji i odrasli, moramo malo više slušati zahtjeve djece. Jer su oni stvarno... Ponešto i naučiti od njih. Ponešto i od njih naučiti jer nam oni daju svu pozitivnu energiju za sve ono što
u životu radimo. Da, uputiti djecu u taj svijet odraslih je veoma važno, ali i teško u jednu ruku. Stavlja veliku prepreku za roditelje. Imate porodična savjetovališta, to je zaista važna karika u životu djeteta, kako djeteta, tako i roditelja, kako bi se uputilo na pravi put. Svakako, jer mi od rata pa na ovamo smo svjedoci da je porodica kao osnovna ćelija društva jako narušena, da imamo veliki broj razvoda brakova, da li je to iz razloga što se dobro ne planira porodica i na vrijeme, nedostatak tog nekog ranijeg odgoja i možda i u obrazovanju. Tako da mislim da svako društvo, ukoliko želimo dobro društvo, jako društvo, mora veliku pažnju posvetiti porodici. Da. Jer porodica nam je najvažnija i to sada radi na kantonu jako dobro. Naše porodično savjetovalište tokom cijele godine raznim edukacijama, savjetovalištima, a i otvoreno je za sve bračne parove i roditelje koji se nađu u problemima, toga nije malo. Da, bitno je da djeca nekako ne ispaštaju zbog tih porodičnih problema i problema između roditelja. Naravno, i djeca su inače u zadnje vrijeme ono sa čim se mi suočavamo u kantonu Sarajevo i ovo ministarstvo u saradnji sa OSCE-om radi na izradi novog protokola o prosjačenju, jer vidite da imamo sve više i više djece koja su izložena prosjačenju na ulicama, gdje moramo pružiti zaštitu takvoj djeci i upravo radimo u saradnji sa tužilaštvom kantona Sarajevo, ministarstvom unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, kantonalni centar za socijalni rad, imamo mobilni tim i naši saradnici ministarstvom pravde i znači saradnicima iz OSCE-a upravo radimo sad na jednom tom protokolu i uputstvu kada su u pitanju ova djeca. Da, važno je da i tu djecu sklonimo sa ulica, da ih uputimo na pravi put, da im se pruži ta podrška i da se poštuju njihova osnovna dječja prava. Naravno, jer svako dijete ima pravo na sretno djetinjstvo, na ljubav, na obrazovanje, na druženje i na svoje prijatelje. Da. Šta je sa djecom bez roditeljskog staranja? Koliko ministarstvo radi po tom pitanju, po skrbi takve djece? Radi naravno kontinuirano. Mi imamo javnu ustanovu Dom za djecu bez roditeljskog staranja gdje su ta djeca smještena i imaju punu pažnju svih odgajatelja koji rade u ovom domu, zdravstvenu zaštitu, obroke, školovanje i van nastavne aktivnosti koje ovo ministarstvo se trudi organizovati njima, od ljetovanja, zimovanja. Prošle godine su imali školu klizanja, a ove godine, odnosno prošle godine kada smo donijeli izmjene i dopune Zakona o socijalnoj zaštiti, imamo i kuću za mlade, dakle to je za ovu djecu koja imaju iznad 18 godina. Će biti u toj kući koja se redovno školuju kako bi se adaptirali polako do 27. godine za samostalan život. Da. Jesu li postignuti ti pomaci kroz implementaciju akcijnog plana promocije hraniteljstva, edukaciji tih profesionalaca koji djeluju u oblasti zaštite djece? Također i na ovome intenzivno radimo, jer je Zakon o hraniteljstvu s nivoa federacije usvojen, ali će se primjenjivati tek od sljedeće godine. Dakle, dat nam je jedan vremenski period u kojem se vrši edukacija hranitelja i na tome se intenzivno i svakodnevno radi. Tako da budemo spremni. Kada zakon krene u primjenu, mi ćemo imati sve educirane hranitelje. Da, evo da sumiramo malo i ta dosadašnja iskustva i vaš dosadašnji rad. Kako ste vi zadovoljni sa dosadašnjim radom ministarstva? Pa sada sam jako zadovoljna, već smo poprilično toga uradili. Pred nama je puno zadataka, jer je ovo jedan, radimo sa najosjetljivijim kategorijama stanovništva kantona Sarajevo, ali imamo profesionalne ljude, profesionalne državne službenike, javne ustanove i mnogo radimo. Koji su to neki naredni planovi, odnosno projekti, kada je riječ o djeci i zaštiti njihovih prava koje će ministarstvo u nekom skorijem periodu realizovati? Dakle, već sam napomenula da se radi sa djecom zatečenom u prosjačenju. Također smo znatan pomak uradili sa djecom u maloljetnim prestupnicima i tu smo daleko otišli, evo, već za 2 godine.
sa tim akcionim planovima i sve što radimo na terenu sa UNICEF-om i ostalim nevladinim institucijama koje nam pomažu. Radimo također i jako mnogo na inkluziji djece sa poteškoćama, s obzirom da u nekom prethodnom periodu se institucije sistema nisu pobrinule da imamo taj jedan dnevni centar za takvu djecu. A danas imamo mnogo djece koja se rađaju sa poteškoćama u razvoju, gdje i ovdje strada porodica iz razloga što roditelji koji imaju takvo dijete nemaju ga gdje ostaviti. Majke moraju napustiti posao. I to je jedna situacija gdje dolazi do razvoda brakova. I iz tog razloga mi kao društvo moramo voditi računa o tome, jer sad, za sad imamo samo dnevne centre, odnosno nevladin sektor. I ja im se zahvaljujem ovom prilikom što postoje. Imaju punu podršku ovog ministarstva i mi ćemo to i dalje raditi, jer je to sada jedini način gdje roditelji mogu takvu djecu da ostave, da bi majke mogle da rade i pod nadzorom stručnih osoba. Da. Ali važno je to i osposobljavanje tih stručnih osoba. Naravno. Upravo za rad sa takvom djecom. Naravno, i mi imamo takvog educiranog kadra, imamo mi jedinicu za te veće uzraste, ali imamo problem s tog, te dobne skupine vrtića. Ali mjedenica nema tolike kapacitete da bi pružila neki cjelodnevni boravak ovoj djeci. Da, i naravno pomoć majkama i roditeljima iz kojih porodica ta djeca dolaze. Što je sa pravima osoba sa invaliditetom, kao i porodica koje imaju djecu sa invaliditetom? Pomenuli ste to. Što će se u narednom periodu raditi kako bi se zbrinuli te osobe, kako bi se nekako podstaklo na malo više da se radi i da se takve osobe zbrinjavaju? Mi radimo na toj deinstitucionalizaciji. Dakle, osobe sa invaliditetom u dosadašnjem periodu uglavnom su bile smještane ustanove zatvorenog tipa. Svaki dom, institucija, socijalno zbrinjavanje u neku javnu ustanovu je zatvorenog tipa. Ono što čeka ovo ministarstvo, a mi smo započeli proces deinstitucionalizacije, je da takve osobe smještamo u ustanove otvorenog tipa, kako bi, to je ta inkluzija i ovih osoba, naravno u normalnu društvenu zajednicu. I ministarstvo je, potpisali smo sporazum sa Sumerom. Oni su također jedan nevladin sektor koji jako divno radi i već ima osposobljene stambene jedinice i njihovo osposobljavanje za neka zanimanja. Imaju otvorene bašte gdje oni sade, prodaju te proizvode i čak neki, to je jedan lijepi proces u kojem oni već imamo i neki budući bračni parova. Stvarno je lijepo. I radimo na tome onako sa zadovoljstvom i već smo ušli, pravimo prve korake smo prošli, sad radimo na prednije korake po pitanju deinstitucionalizacije osoba sa invaliditetom. Koliko je važno da se evo i kroz ovu nedjelju djece koja je pred nama, važno da se ukaže na sve te potrebe djeteta, koliko evo danas su dječja prava zaštićena, koliko se danas ta dječja prava poštuju, a koliko se narušavaju? Pa dječja prava su prilično možda i narušena. Narušena su na način da kad samo vidimo koliko imamo socijalno ugroženih porodica, pa kolika je nezaposlenost. Tako da to sve utiče na djecu, naravno. I uglavnom onda ta djeca nemaju isti način odrastanja i ljubavi kao u drugim porodicama. I taj veliki porast broja razvoda brakova koji je također zabrinjavajući. Tako da važno je da djeci pružimo tu sva njihova prava. Pravo je da odrasta u normalnoj porodici, da bude sretno, da djeci ne treba mnogo. Djeci treba ljubavi i pažnje i da im date njihova osnovna prava. Da se igraju, da se druže, da mi kroz ovu dječju nedjelju, to je malo, to je 7 dana u jednoj godini, ali se daje mogućnost svoj djeci da iskažu svoje kreativne
sposobnosti. Mi smo se čak kroz ove aktivnosti više fokusirali na rubne općine, dakle Ilijaš, Trnovo, Hadžiće, Tačin, te područne jedinice gdje će djeca imati priliku da imaju te razne priredbe i te zabave u kojima će se družiti, upoznavati nove prijatelje i iskazati svoje kreativne sposobnosti. Jer danas i ova tehnika, naravno, tuđe djeca su puno na igricama, na mobitelima, a izgubio se onaj feeling između djece da se igraju, da izađu vani. Da. Ne znam, kao što je prije bilo fudbala i već čega su igrale djevojčice, malo to gubimo i onda se gubi i druženje među djecom. Ne treba samo elektronski putem Facebooka i društvenih mreža. Mislim da nas to nas malo udaljava jedne od druge, pa i djecu jedne od druge. Kako je to bilo proteklih godina? Evo da se malo prisjetimo. Koliko su djeca bila zadovoljna i oduševljena svim tim što je bilo upriličeno za njih kada je trajala dječja nedjelja? Pa prošle godine su bili jako zadovoljni. Ja sam vidjela mnogo sreće na dječjim licima, na svim manifestacijama na kojima sam bila. A ove godine se trudimo da to bude bolje nego prošle godine i mislim da svake godine to treba biti bolje i bolje, jer vidjeti sretno dijete je velika stvar. Kad bar jedno dijete učinite sretnim je veliko, a ne veliki broj djece. Ja. Da. Važno je da mislimo na tu djecu, da štitimo njihova prava, a ne da ih narušavamo, ne samo evo u toku ove nedjelje dječjih prava, naravno, nego svakodnevno da mislimo na njih. Pa to je naša obaveza i naša odgovornost. Svako dijete je naša odgovornost. I dakle, mi tu djecu moramo se potruditi i kao društvo. Naravno, roditelji su osnovna ćelija, porodica, okruženje u kojem rastu, pa i djeca bez roditeljskog staranja imaju svu ljubav zaposlenih u dom bez roditeljskog staranja. I svih nas koji dođemo i obiđemo ih, pa hranitelja, usvojitelja, jel, sve su to postupci gdje pokušavamo djecu usrećiti. To nam je veliki zadatak, ali i zadatak nas kao društva da učinimo sve da jačamo porodicu i okruženje u kojima žive i da oni što sretnije odrastaju. Svakako. Da pružimo im tom sretno i bezbrižno djetinjstvo. Bez svađa, ratova, neimaštine i ostalog. Da učinimo sve što možemo da bi djeca bila. Jer su to nosioci vlasti budući, jel? Budući ljekari, profesori i tako dalje. To je ono osnov što mi ostavljamo iza sebe. Da. Zato su nam važni. Gospođo Dalbegović, vama hvala na vašem izdvojenom vremenu što ste bili gošća popodnevnog programa. Hvala vama.